Ima jedno mjesto čuda u Kreketavo, uvijek budno, u tom mjestu Tararestu knjige vode glavnu festu. U njem dječje knjige lete, lijevo, desno, kud se sjete, lete gore, lete dolje, bez krila od ptica bolja, u razne se boje odjevaju, grme kao grom, kao munje sjevaju. U tom mjestu Tararestu, gdje knjige vode glavnu festu, priče i bajke krila šire, iz lije, iz mede, slova lire, ko zna sanja, dođe nek, knjigu u ruke i dobar tek. Da vidimo jel te čuju dječica u zadnjem redu. Čujete li našeg autora? Da. Ne, ajde onda dođite malo više ovdje nazad, a ja ću kao i sve autore koje ne čujete dobro, morat ću ga malo po... Ma ja mislim da jesam. Morat ću ga malo poglasniti. Kako mi ono poglašnjavamo autore? To Dominik ne zna. Za uho. Za uho, da. Da, jesi spreman? Ajde, daj. Na koju, ne znam, možda se na jedno gasiš, a na jedno pojačavaš. Ne, na ovo. Na ovo, ajmo probat. 3, 4... Da. Ajde sad probaj. Kako to da si ti danas s nama, a i sutra ćeš biti s nama? Pa, zato što sam ja crtač. Ja crtam ove slikovnice i ovu i Svjetlana i Snioletu. Pa kad imamo ilustratora, a imamo i naslov Suze Svetog Lovre, je znate li šta su Suze Svetog Lovre? Da. Ti znaš? Ja sam zaboravila. A zaboravio si, jel ti znaš, Luka? A, dobro, tvoj prijatelj. E, baš mi je zanimljivo što u stvari ne znate baš točno što su Suze Svetog Lovre. To ćemo Zvijezde Padalice, to si mogao vidjeti i na ovoj naslovnici Dominikovoj. Ali to ćemo onda ostaviti malo za kasnije. Ima nekakve veze sa ispunjavanjem želja. Kad nam je već sad ilustrator ovdje, on vam je odličan crtač. Ja njemu predlažem kao izazov da nam ispuniš neke crtačke želje. Naprimjer, da mi tebi kažemo nacrtaj mi nešto i onda ti to probaš nacrtati. Jel može? Može. Stvarno ne, može. Ne. Mogu. Pa ništa, da? Nacrtaj kartu djeta. Super, idemo sad crtat malo. Ajde. Evo, izvoli koliko ti treba recimo da nacrtaš... eto, di ti je ime? Mene. Koliko ti treba da nacrtaš mene? Sebe. Mene. Tebe. Mene. Tebe. ne znam, idemo probat. Što imam? Što ti treba? Može pastele? Ili ćeš da će flomastere? Pastele. Vidi koliko imam. Čovječe. Imaš sve boje. Ma gledaj ovo. A će biti dosta? Taman. Može. Evo, ja trebaš da ti, ja ću ti biti službena držačica, ako ne treba. Ne moraš, tu sam. Okej. Okay. A kako se treba ponašati jedan model? Miran. Pa, ne mora biti premiran. Mem kartun teta. Hm? Kako? Kartun teta. Jel se može ovako smješkat? Može. Pričati ima veze i sa ljubavlju. U stvari priča o svakakvim osjećajima, ne samo o ljubavi. Priča i o tuzi, i o boli, i o razočaranju. I znate li ko su glavni junaci? Sveti Lovre. Nije Sveti Lovre. Ne, nego neka obitelj. Pa je, ima veze sa obitelji. Aha, čekaj da pokažemo svima. Ima i dečko. Dođi. Evo, ovo nam je Lada. Šta kažete? Ha? Dobro, evo, možeš napisati Lada. Jesam. A jesi, napisao si. O, i pospisao si se, dobro. Ajde ti završi svoj ananas. Sad ćemo pustiti Dominga da crtka šta god poželi. Imaš unutra još papira. Okay. I nemoj im pokazivati. Na kraju ćemo im pokazati sve što si nacrtao. Može? Evo. Jel se vi sjećate... A prošlih dana, ko su nam bili glavni likovi u ovim knjigicama koje smo imali? Prvi dan, jel se sjećate? Jučer je bila ptica rugalica, bravo. Onda je prvi dan je Đuro hodalica i plavo stablo, bravo. I Suze Svetog Ante. Djevojčica Mateja je bila sa plavim stablom. Znači životinje, stablo i djeca. Međutim, u ovoj današnjoj knjizi nam
su glavni junaci roditelji. Sjedni. Da. Jeste li čitali nekad neku slikovnicu u kojoj su glavni junaci roditelji? To baš... Knjigu, jel da? To baš i nije česta tema u dječjim knjigama. Jednoga dana u jednoj firmi radilo je mnoštvo radnika. Obožavam ovu firmu! Ah! Joj, što volim raditi ovdje! Mrzim raditi ovdje! U, ova firma najbolja kava! Makri se, moram ići na posao! Na posao! Radili su po čitav dan od jutra do mraka. Dobar dan, dobar dan. A vi ste još ovdje? Da, radimo, radimo. Dobar dan! Dan? Pa večer je! Pa ja sam ovdje cijelu! Znači se moram po papire pod hito! Uvijek su nešto trebali izračunati. 2+2. Koliko je 2+2? 2+2. Nešto nacrtati. Kako da ja to nacrtam pa nemam ni papire? Nešto predvidjeti. Hrvatska će ispasti sa europskog. I naplatiti. Daj, ajde. Daj meni te novce, daj, daj, daj. I to ih je uvijek jako umaralo. Ali, najviše ih veselilo kada bi mogli piti kavu u kuhinji. Evo kavice! Tu je bila jedna Sara. Bog! Ja sam Sara. Bog, Sara! Bog, dečki! Tu je bio jedan Zoran. Bog! Ja sam Zoran. Bog, Zorane! Ma dajte, dečki! I iznenada, između Sara i Zorana su se dogodile velike strasti. Lijepa si kao lutkica. Baš je zgodan. Ja sam Zoran. Ja sam Sara. Sara? Kako lijepo ime. Zorane. Počeli su se viđati skoro svaki dan. Ponedjeljak! Hej. Hej. Utorak! Zoran! Srijeda! Zoran! Četvrtak! Ej! Hej! Papiri! Gdje su papiri? Gdje ste vidjeti? Gdje sam? O, možda tamo, možda tamo! Vidimo se sutra! Vidimo se sutra! A petkom i vikendom ništa. Ali tu je bio jedan veliki problem. Sara imala svoju obitelj. Bog, mi smo Sarina obitelj. Bog! S kojom nije baš bila zadovoljna. A Zoran je imao svoju obitelj. Bog, mi smo Zoranova obitelj. S kojom isto nije baš on bio pretjerano zadovoljan. Sara i Zoran su odlučili ostaviti svoju obitelj da nastave živjeti u svojoj novoj velikoj ljubavi. Može? Može. Ali odlučili su otići korak dalje. Stani. Ako želite saznati što je bilo dalje, pročitajte knjigu Suze svetoga Lovre. Hoće neko kavu? Dajme na kavu, ajmo kava, daj kavu. Ja isto na kavu. Dobar dan, Zorane. Dobar dan. Kad mlada osoba želi postati glumac ili režiser, onda upisuje dramsku akademiju. Ako se, na primjer, želi baviti pjevanjem ili sviranjem nekog instrumenta, onda upisuje glazbenu akademiju. Ili kipari, slikari, budući, oni upisuju likovnu. A što upisuje budući književnik, književnica, piskinja, pisac? Spisateljica. Upisuju ili komparativnu, ili dramaturgiju, ili kroatistiku. Mm-hmm. Ono što se nekad zvalo jugoslavistika. Uglavnom, nešto što se tiče književnosti.
ali ni komparativna književnost, niti kroatistika ne spremaju nas direktno za posao pisca, nego za posao profesora, za posao onoga koji se bavi knjigama. Ali s druge strane, kao teoretičar, kritičar, povjesničar književnosti, ne toliko kao praktičar. Što znači sad u zadnjih možda 20 godina, ljudi koji se žele baviti pisanjem, oni upisuju radionice kreativnog pisanja, kojih ima dosta, ali nisu se još probile na faks, koliko je meni poznato, na naše fakultete, iako nesumnjivo je da hoće, jer ima puno zainteresiranih ljudi koji bi pisali. Imali smo razne goste koji imaju još i neka druga zanimanja osim što su pisci samo. Da. Imate li vi još koje zanimanje ili ste vi samo pisac? Ja sam profesor u gimnaziji i to od početka, kad sam završio faks, sam počeo raditi u gimnaziji i radim i do sad. Dakle, imam jedno normalno građansko zanimanje, nisam bohem. Ponekad mi je žao što je tako, a ponekad bome i nije. Malo ću vas prekinuti, ali biti pisac onda nenormalno zanimanje? Biti pisac je sporedno zanimanje, iako je to zapravo nama glavni posao. Ovaj posao koji donosi neke novce, a kolege rade u novinama, institucijima, školama, na fakultetima i tako dalje, to je ipak nama sporedno. Dakle, najvažnije je pisati knjige. A što se tiče novina i svega ovoga, dobro, neki su strastveni novinari, neki su strastveni profesori. To je nama, ili barem meni s jedne strane sporedno zanimanje, a s druge strane mi je to dio istoga posla. A stižete li vi onda baviti se i pisanjem? Mislim, očito da stižete, ali imate li nekakvu magičnu moć produžiti i proširiti vaš dan kad možete biti i profesor i pisac, a vjerujem da imate još Naravno da nemam magičnu moć. Nažalost, ali često dok sam bio mlađi sam radio puno po noći. Aha. Sad u zadnje vrijeme ne mogu to toliko, ali radim u ono vrijeme kad ne radim taj svoj posao u školi, pogotovo po ljeti. Trebaju li pisci imati nekakve posebne moći? To je nekakve osobine koje su specifične baš posebno za pisce? Vjerojatno, ono što se zove talent je zapravo većim dijelom neka posvećenost. Dakle, ljubav prema knjigama i ljubav prema onom što radiš. Apsolutno. I to je ta posebna moć. Aha. To je ta posebna moć. I naravno, baratanje jezikom. Potreba da se izražavaš u mediju jezika. I istovremeno, što čini priču ili gdje se kriju priče, to mi znamo, jel? Kriju se u maštanju, u razmišljanju, u tom tajnom životu koji živi čovjek ili dijete, češće dijete, iz tog tajnog života iziru knjige. Iz onoga što bi bilo kad bi bilo. Vi ste onda kao, možemo to reći, istraživači nevidljivog svijeta svakodnevnici. Tako je, nevidljiv svijet svakodnevnice i treba imati neki dar za zapažanje. Baš evo, prekjučer dogodi mi se u Sarajevu, hodam po jednom trgu i odjednom vidim čudan prizor. Jedan gospodin sa suprugom ide, gospodin 50. godina, ide preko trga i viče mu jedan valjda prijatelj, džezba, i dođe do njega i sad upoznaje ovog drugog sa suprugom.
Međutim, šokantno je meni koji to gledam, što su njih dvojica tako slični kao da su jednojajčani blizanci. I sad, definitivno nisu blizanci jer se slabije poznaju. I sad, šta se krije iza toga? I onda vi možete iz tog jednog susreta izgraditi čitavu priču. Tako da li je. Napisati kratku priču, roman, tako pjesmu, je. Sve. Tako je. Sve može krenuti iz tako jednog malog događaja. Da, sve može krenuti iz nekog kuršlusa u zbilji. Kad to što je zbiljsko i pravo, nama se čini pravo, odjednom postane čudno, iskrivljeno, krivo. Mm-hmm. Ne znam šta. Meni ovo zvuči jako zanimljivo, da mi je inspirativno kad dođem doma da i sama nešto napišem, da otkrijem te tajne slojeve nepostojeće. Baš vam hvala na ovome. Znam da ste napisali puno knjiga za odrasle, od kojih su mnoge i dosta debele. Tako je. Sa jako puno stranica. Mi smo danas ovdje se našli da porazgovaramo o knjigama koje ste napisali za djecu. Tanke. Ili u slikovnicama. Uh-huh. Evo, imamo ovdje jedan primjerak. Ovo je dosta tanka. A zove se Suze Svetog Lovre. Suze Svetog Lovre. Zove se po onom padanju meteorita u, ne znam, u 8. mjesecu. Uh-huh. Mislim da je to. Kad se ljudi žele nešto ili kad na nebu su želje. Tako da je sam uzeo to kao nekakvu metaforu jednog života koji i nije tako lijep, budući da ova slikovnica govori o problemu razvoda. Mm-hmm. Ali to je knjiga za djecu koja opisuje odrasle, što nije čest slučaj. Uh-huh. Dakle, to je pogled u svijet odraslih koji su u braku, ali su se zaljubili u neke druge partnere i sad su tu njihova djeca. I što se tu sad sve događa tokom razvoda. Uh-huh. I kako se oni nose sa svojom grižnjom savjesti. Uh-huh. Što li isto biti djetinjasti odrasli ili i odrastao čovjek koji poštuje dijete u sebi? To nikako nije isto. To nikako nije isto. Odrastao čovjek koji poštuje dijete u sebi je zreo čovjek koji je sposoban odgajati djecu i razumjeti djecu jer poštuje to dijete u sebi. Čini mi se da su oni odrasli koji ne poštuju dijete u sebi, koji su zaboravili da su ikad bili djeca, oni su opasni. Uh-huh. Oni su jako opasni za djecu i za odgoj, s jedne strane. A ovi koji su djetinjasti, njih treba odgajati. I često djeca preuzimaju čak i tu ulogu. To mi je jako zanimljivo. Uh-huh. Zoran je glavni lik uz Saru u ovoj knjizi, se zove Zoran. Jeste li to vi? Nisam, ovoga puta nisam, ali mi se učinilo zanimljivo tumačenje imena Zoran, koje je zapravo tumačenje i moga imena, zato što sam se rodio u Zoru u 3:30 ujutro i to je to. Sara mi je jako lijepo ime i da imam kćer zvala bi se Sara. Knjigu je ilustrirao Dominik Vuković. Možete li reći našim malim gledateljima kako to ide sa izborom ilustratora za neku slikovnicu? Odlučujete li vi o tome kao autor? Da li se dogovarate sa nakladnikom? Pa, to je posao, to je trilaterala. Što djeca ne razumiju, naravno. Ali to je posao urednika, pisca i ilustratora. Uh-huh. I nas trojica se ne, i nas troje se, ili nas tri se moramo dogovoriti što i kako. A to ide ovako. Recimo, ja sam vidio ilustracije Dominika Vukovića u jednoj knjizi za odrasle u zbirci pjesama Everest. On je ilustrirao zbirku pjesama mog prijatelja i urednika Drage Glamuzine i bile su mi fenomenalne te ilustracije, bio sam potpuno oduševljen. Onda je Drago rekao,
Pa čuj, onako spremamo ovaj slikovnicu, pa mogli bismo pitati Dominika. I onda smo poslali tekst Dominiku. Važno je da se ilustratoru taj tekst vidi i da on može se na to nadograditi, referirati i tako dalje. Njemu se to svidjelo i napravili smo tu prvu slikovnicu koja se zove... Pomogati, malo sam zaboravio. San ljetne noći. San ljetne noći po pričama iz Šekspira. I onda smo naravno bili zadovoljni tim ilustracijama i tom knjigom. I onda smo krenuli u drugu knjigu, isti tandem, možemo tako reći. Stvar u principu, koliko je moje iskustvo, a nije veliko moje iskustvo u dječjoj literaturi, počinje od teksta. Situacija bi mogla biti obrnuta da se počinje od slika. Ne znam u kojoj mjeri se počinje od slika, kako to ide. To vjerojatno vi znate puno bolje. Pa ja sam imala nekih ideja, to jest jednu svoju zbirku pjesama sam počela od teksta. A onda sam primijetila da mi slike dalje nadolaze prije nego tekst. Onda sam radila slike i nadopunjavala ih poslije tekstom. Da. Hvala vam na ovom razgovoru i za kraj ću vas zamoliti da nam pročitate uloma koji god želite iz vaše slikovnice. Hvala vama na razgovoru. Bila je lijepa ljetna večer. I okrugao mjesec se smješkao na nebu kao veliki smajlić koji osvjetljava ovaj dio svijeta. Zoranu i Sari bio je tako drag i mio da nisu mogli vjerovati da je isto tako drag nekoj drugoj mami i nekom drugom tati iz Beča, Budimpešte ili Beograda. To su glavni gradovi susjednih zemalja koji počinju s B. Ali mjesec je sigurno bio drag i onima koji su živjeli u gradovima na C ili D ili čak M. Te večeri pomislili su da su tužni zato što nemaju zajedničke djece. I onda je Sara rekla Zoranu da želi s njim imati dijete i da će to biti njihovo zajedničko dijete. Zoran je prvo mislio i još malo mislio, a onda je rekao da bi i on htio njihovo zajedničko dijete, ako već želi i ona. I Sarina kći bi sigurno bila sretna kad čuje da će dobiti brata ili sestru. A Zoranov sin bi čak rekao: "Hura, sutra ću se igrati s njim." Zoran bi mu onda morao reći: "Čekaj, prvo se mora roditi i malo odrasti," dodala bi Sara. I tako su se poljubili i nakon dugo vremena, dok su se ljubili, mislili su da žele isto. Tu vi su oni te noći. Kojeg ono kolovoza? Kolovoz je koji mjesec? Osmi. Osmi, tako je. A kad su ono suze Svetog Lovre, koje kolovoza? Šestom. Ma ne, pa očepi uši da čuješ. 13. To će biti uskoro, suza mjesec dana, bit će suze Svetog Love. Meni će tamo biti rođena 15. Ej, šta onda trebate napraviti, jel znate? Za hrana, za svaku... Ne, za želim želju. Za svaku djecu za želju posebno želju. Tako je, ali prvo trebate otići iz grada, negdje oko ponoći, na neko mjesto gdje nema svjetla. Tako da biste mogli lijepo vidjeti nebo, mora biti mračno jer se onda zvijezde najbolje vide. Ponesete dekicu, sok i sendvič, negdje na to mračno mjesto, uzmete prijatelje ili roditelje sa sobom. I može i balkon ako ti nije osvjetljen, legnete na leđa, stavite ovako ruke pod glavu i gledate u nebo. I kako koja zvijezda pada, tako vi... Želite želje. I nikome ne kažete jer se inače želja neće ispuniti. A da vidimo što je bilo sa Zoranom i sa Sarom.
Tako su te noći, 13. kolovoza, opet odvezli svoj auto i parkirali kod garaže ispred vrtića. Otvorili su krovni prozor i gledali u nebo. Svirala je tiha glazba u kojoj je klavir razgovarao s violom, a violončelo s violinom. Pozorno su pratile nebo s milijardama zvijezda i osjećali se tako mali. Jer svaki čovjek, ako iskreno pogleda u zvjezdano nebo jedne ovakve noći, osjetit će se mali. I kako noć bude prolazila, bit će sve manji i manji. A onda, što se dogodi po noći kad ste dugo budni? Zaspe. Pa zaspe, šta ako su njima već kapci padali od umora? Nebo je zaparala jedna osobito sjajna zvijezda koja se nakon nekoliko sati izgubila u mraku. Zoran i Sara pogledali su je sa smješkom. Jesi? Upita je on. Jesam, odgovorila je. Oboje su naime zaželjeli istu želju, ali je nisu rekli na glas. Zašto nisu rekli na glas želju? Da im se stvari. Tako je, da im se želja ostvari. E, a imate li vi želja? Da, ne smijem je reći. Da, ali nemojte reći. A s obzirom da ih ne smijemo reći, najbolje je da ih nacrtamo. Više knjiga, tu će imat manje briga. Tu djeca s mamicama putuju po stanicama. Svi su ovdje velo djete, u svijet mašte s knjigom lete. Ima jedno mjesto čudno, kreketavo, uvijek budno. U tom mjestu tararestu knjige vode glavnu festu. U njem dječje knjige lete, lijevo, desno, kud se sjete. Lete gore, lete dolje, bez krila od ptica bolja. U razne se boje odjevaju, grme kao grom, kao munja sjevaju. U tom mjestu tararestu gdje knjige vode glavnu festu. Priče i bajke krila šire, iz lije, iz mede slova lire. Ko zna sanjat, dođe nek, knjigu u ruke i dobar tek.